Krstiću, ti si najmlađi ovdje. Najmlađi među najmlađim. Koje si godište? Ja sam 97. Ti si imao tu nesreću, dobiješ tešku povredu protiv Moravca, jednog ljutog našeg rivala godinama. Se sad dobro osjećaš, kako si? Pa pravio sam pauzu od mjesec dana, sad je bolje, već počeo sam da radim tu s ekipom. I nadam se da brzo ću početi da igram i utakmice. I... Još imaš strah, jel tako? Tako je, nije još skroz sve gotovo, ali nadam se da će brzo to da prođe igra. Ti si poniko u Leskovcu, gdje si igrao? Da, igrao sam, 12 godina sam bio u Leskovcu, u Slogi. To je Slogi sam došao ovdje. Sa 12 godina si počeo, jel tako? Kada su ti predložile dođeš u Radničke, kako je prvo reagovanje tvoje bilo? Šta si znao o Radničkom? Pa znao sam, pa sama ova liga je ozbiljnija u toj ligi u kojoj sam igrao. I došao sam ovdje kao pojačanje i čuo sam da žele da uđu već dugo u prvoj ligi. Mi želimo, neki nam nisu dali, sad se nadam da će nam omogućiti da igramo fudbal, pa kako bude. Kako ste primili ovdje? Pa dobro, dobra atmosfera i na terenu i van terena. Dobro sve. Čekaš trenutak kad ćeš moći da igraš. Da. Ja se nadam da će to biti brzo. Protiv Trstenika nećete biti na terenu, ali šta očekujemo? Očekujemo pobjedu, naravno. Igramo u kući? Da. Da krenemo pobjedu? Dobro došao u Pirot. Hvala. Hvala ti puno.